prezentovat ćemo dakle vježbice strečinga i stezanja, ravnoteže, dakle balansa na ovim dušecima dakle koji su već postavljeni u vodi. Otprilike 15-ak gostiju može istovremeno vježbati. Evo u saradnji sa Semirom koji je da kažemo radio ove programe van Bosne i Hercegovine i na bazenima ili jezerima u drugim državama, evo pokušavamo da prezentujemo našim posjetiocima jedan novi program. Iskreno, evo i nama je ovo prvi put, tako da će ovo biti u suštini jedna prezentacija i da vidimo kakva će biti reakcija naših gostiju, da vidimo za buduće dakle kako ćemo praviti termine. Mi radimo aqua aerobik i zabavu za djecu, plesne radionice besplatne 2 do 3 puta sedmično, tako da evo vidjet ćemo od reakcije gostiju da li ćemo ovo ubaciti u naš program. Pa aqua aerobik fitness znači ovi trening ovi u stojima, pošto je u vodi ravnotežu da držiš ovi sa vodom, ne ovi potre vode i tu je ta balansa, držiš balansu od prsti ovi kroz cijelo tijelo što ide ovi mišića i snaga i balansa, tako treniraš ovi cijelo tijelo. Je li teško za početnike? Pa kažem ovi jeste, ovi, da se prilika, ali smiješno je, kako se kaže, i tako je, tato što je smijeh sa otim, kako se kaže, dobra volja ovi, i ta težina, kako se kaže, ne osjeti se.